Na Trgovačkom sudu u Zagrebu prihvaćena je tužba protiv 8 poslovnih banaka koje je u ime udruge Franak podignuo Hrvatski savez udruga za zaštitu potrošača Potrošač. Riječ je o najvećoj kolektivnoj tužbi u Hrvatskoj u kojoj će se pokušati dokazati nedopuštena i nepoštena primjena valutne klauzule u francima i ugovorenih odredbi o promjenjivoj kamatnoj stopi i svih ugovora sklopljenih do kraja 2010. godine. No dok se sudski spor ne završi, građani će i dalje stenjati pod ratama kredita. 2007. godine Dejan Novaković dignuo je kredit u švicarcima kako bi se sa ženom i tek rođenim sinom preselio iz 30 kvadrata unajmljenog stana u 50 vlastitog. Rata kredita iznosila je 2800 kuna. Moja rata je sad narasla na 4200. Jesam li ja pogriješio što sam uzeo kredit? Možda jesam. Nakon što podmiri ratu za stan, Dejanu ne ostane gotovo ništa, a rate redovito dolaze. Iskreno vam kažem, blizu katastrofe. Blizu katastrofe da nema moje supruge koja radi dva posla, ja stvarno ne znam kako bi ja preživio. To se pita i većina od gotovo 100.000 građana s kreditima u švicarcima i zato su u udruzi Franak pokrenuli najveću kolektivnu tužbu protiv banaka. Tužba se temelji na Zakonu o obaveznim odnosima i Zakonu o zaštiti potrošača, te traži ukidanje valutne klauzule u švicarcima i dopuštanje valutne klauzule samo u eurima, za koje HNB ima mehanizam kontrole te zabranu jednostrane promjene kamatne stope. No za sad sudbina građana opterećenih švicarskim francima nikoga ne zanima, pa ni vladu, tvrde u udruzi Franak. Vlada ignorira probleme preko 100.000 obitelji, jer ukupni krediti su preko 100.000 ljudi ima ukupne krediti sa švicarskim frankom. Na odgovor na upit Ministarstvu financija što misle poduzeti čekali su mjesec dana. Ministarstvo financija zajedno s HNB-om planira izmjene zakona o kreditnim institucijama kojima će se urediti pitanje promjenjivosti kamatne stope. Na prvostupanjsku presudu čekat će najmanje godinu i pol, što je mnogim obiteljima zaduženim u francima predugo. U jeku krize u prosjeku su dvije obitelji na dan gubile svoju nekretninu. Broj ovrha raste, priče koje mi dobivamo sa terena su zastrašujuće, radi se o nekom srednjem sloju građanstva koje propada, djeca su vjerojatno već polugladna. Zato udruzi imaju spremne zahtjeve koje bi banke trebale ispuniti kako još više obitelji ne bi završilo na cesti. Da se glavnica po kreditima reobračuna po tečaju na dan puštanja kredita klijentima. Zatim da se kamata koja je promjenjiva ostane promjenjiva, ali da se ona kao formula napravi tako da postoji fiksni dio i varijabilni dio. Druga mjera predviđa stabilizaciju glavnice za kredite s valutnom klauzulom u švicarskim francima prema tečaju koji je vrijedio na dan puštanja kredita u otplatu. Trećom mjerom traže hitno donošenje zakona o osobnom bankrotu prema kojem bi se iz imovine dužnika naplatio najveći dio potraživanja vjerovnika, a ostatak duga mogao bi se otpisati da dužnici nakon 2 do 5 godina imaju čist početak. Gost Hrvatske uživo je Marko Mišić, koordinator udruge Franak za Dubrovačko-neretvansku županiju. Dobar vam dan, dobro nam došli. Dobar večer i vama. Ovo što smo vidjeli u prilogu, mala je pobjeda, reklo bi se parafrizirano, mali korak za vas, ali velik za Hrvatsku. Pa da, točno. Znači, pravni tim udruge Franak je jako dugo i temeljito radio na ovoj tužbi i jako se dobro pripremio za ovo. Znači, tužba je prihvaćena, utemeljena je i mi smo optimistični i će na kraju uspjeti. Kako reagirate na komentare banaka? Pa čujete, komentari banaka nas se previše ne tiču, mi smo s njima u sporu, to je i očekivano od njih da nam neće biti blagonakloni. Što očekujete od suđenja? Pa od suđenja, čujte, to je znači nova uopće vrsta tužbe, znači takva jedna vrsta tužbe još nije ni neposjetutska praksa u Hrvatskoj, znači za kolektivnu tužbu. Očekujemo suđenje, možda malo dugotrajnije, ali mi vjerujemo u hrvatski pravosudni sustav i da će na kraju ipak pravda pobijediti i da ćemo i uspjeti. Nešto. Koliko dugo traje vaša borba, kako ste se vi našli u tome? Pa, znači, udruga Franak, recimo, nekih godina i po dana, je, znači, traje ta borba. Čujte, znači, kroz 2008. početkom, znači, rastom kamatnih stopa, se znači nešto počelo drastično događati i kulminiralo je normalno sa rastom tečaja švicarskog franka.
I znači, zašto su se ljudi okupili? Okupili su se, pazite, dogodila se jedna izvanredna nova situacija, rate su nam se pa skoro recimo duplale. Znači, kako je to konkretno na vas utjecalo? Pa čujete, loše, dosta loše, zato što mi je izuzetno puno porastao, znači, od moja visina otplatnog anuiteta u kunama. Mm-hmm. Znači, recimo, stambeni kredit? Stambeni kredit, tako je. Znači, recimo, ja imam dva kredita jer sam radio u dvije faze. I recimo, ukupno mi je bilo, ono, 2008. prije povećanja kamatnih stopa mi je bilo oko 6.500 kuna. Danas je to 10.500 kuna, što je za 4.000 kuna za naš kućni budžet jako puno. Zašto ste baš išli na kredit u francima? Pa čujte, ja sam 2002. digao prvi kredit u eurima. Uh-huh. I meni je to bilo sasvim ok, rata je bila podnošljiva, s bankom takva dogovorena i za nas prihvatljiva. I znači, kad smo htjeli završiti kuću i to odraditi, taj posao do kraja, jednostavno nam je banka, znači uvjeti za podizanje kredita su nas uvjetovali da moramo preći u švicarski franak, jer jednostavno po bančinim uvjetima nismo ispunjavali uvjete za euro. Mm-hmm. Koliko se sve to osiromašilo? Pa čujte, osiromašilo nas je jako puno. Pazite, 4000 kuna svaki mjesec smo mi u našem budžetu, mislim, uskraćeni, razumijete me, to je nekih 48.000 kuna do sada godišnje, uh-huh. A to je već evo, 2 godine i jače traje, znači mi smo nekih oko skoro 150.000. Tako je, tako je. Uh-huh. Koliko anuiteta još ostalo? A ostalo je jako puno, znate, 2 su kredita, znači jedan je još nekih oko 5 godina, a jedan je nešto više od 20 godina još. Uh-huh. Hvala što ste došli u Hrvatsku uživo. Inače, o ovoj temi danas će se baviti emisija Paravan koja je na prvom programu Hrvatske televizije u 20 sati i 10 minuta, a bit će prikazani dokumentarni film kolege Roberta Tomića Zubera Kockar. To je za korisnika čista kocka. Ispada da smo mi tražili ugovore u švicarskim francima. Da li vas neko tjera uzeti kredit? Mislim da je HNB zakasnio. Donijeli smo je kad smo je donijeli. To je proces učenja, proces razvoja regulative.